Pa ovu posjetu je organizovala USA Turizam, održivi turizam u Bosni i Hercegovini. Inicirali su oni, a naravno da smo mi ranije imali saradnju, ali evo ova vrsta posjete možemo reći da je po prvi puta. U suštini za razvoj bilo kojeg biznisa, a pogotovo turizma, jako je bitno povezivanje, ne samo horizontalno, nego i vertikalno, različitih nivoa vlasti, saradnja, jer mi smo iz perspektive globalnog turističkog tržišta, cijela Bosna i Hercegovina je jedna mikrodestinacija, tako da je, da bismo mi uspjeli izgraditi Bosnu i Hercegovinu kao prepoznatljiv turistički brend, jako je bitno saradnja između kantona, između mjesta u kantonima i naravno sa višim nivoima vlasti. Možda je ovo i simbolično na 22. četvrti dan planete Zemlje, da, kao što je kolekcija iz Tuzle i kazala, da je prva i jeste zvanična posjeta turističkog sektora, odnosno iz ministarstva i predstavnici turističke zajednice grada Tuzle našoj općini. Cilj sastanka, odnosno posjete, je razmjena iskustava, primjera dobre prakse. Jedan je upravo ispred kojeg stojimo, a to je saradnja javnog i privatnog sektora na principu evo rodne kuće Ive Andrića i restorana Exponta. Ja moram spomenuti da turistička zajednica grada Tuzle već ima saradnju sa turističkom zajednicom općine Travnik i da je nama poprilično pomogla upravo prošle godine u ova doba, kad nam je kolegijalno ustupila niz pravilnika i odluka koje smo mi vrlo lako dalje preradili i koristimo je što smo zakonski trebali i završiti da bi mogli funkcionisati. Naravno i mi kao kolege smo te iste dokumente evo proslijedili uz preradu na području kantona, pa smo pomogli općini Jajce, evo Kreševu, Novom Travniku i gradu Livno. Hoćeš da mi saradnju imamo, sad je možemo još unaprijediti i mi ćemo posjetiti normalno Tuzlu i primjere njihove prakse da vidimo. Imamo razmjenu informacija i želimo se još to bolje umrežavati ne samo sa turističkom zajednicom općine Tuzla i nadležnim ministarstvima, odnosno dionicima, nego sa svima na području Bosne i Hercegovine. Leti, leti.